ranjeni i ludi. Mile Kekin. Dosta sam dugo šarao svijetom, samoću liječio kvantitetom, na putu sreo ljude, ranjene i lude, i više puta opečene, i u strahu nedorečene. Zato ne jebem više jeftini kliše, da se samo o onoj pravoj piše. Pa zar nijedna pjesma, nijedan stih za onih milijun pogrešnih koje su bile tu kada nisam imao nju, kad sam vikendom stajao na rubu i kad je nedjelja zjapila ko crna rupa, meni su neprave pružile ruku i poljupcima odvukle do jutra. Nisu bile glupe, vjeruj mi, svaka je znala, kada nema velike ljubavi dovoljna je i mala, i da šutnja je zlato i riječi se troše. Možda to nije to, ali nije ni loše.